i pod kojim uvjetima, dakle, pretpostavljam to je jedna od najboljih uvjeta za sve što možete u ovom trenutku? Pa ovako, znači, mi smo danas dodijelili 41 stipendiju. Ovo je prva godina da smo se odlučili da svi koji su prošli kriterije povjerenstva, koji su morali ispuniti, da su svi dobili stipendiju. Znači, dodijeljena je jedna stipendija za studenta koji studira u gradu Slavonskog Broda i 40 izvan grada Slavonskog Broda. Trenutno s onim što stipendiramo, kad oduzme ove koji su završili ove godine, mi sad trenutno stipendiramo 90 studenta. Stipendija za studente koji studiraju izvan grada Slavonskog Broda je 1000 kuna, za studente u gradu je 500 kuna. Ono što sam rekao ovdje da radimo na tome, da i kad uvjeti dopuste, da ovaj iznos za stipendije povećamo, da povećamo broj studenata koji će biti pokriveni našim stipendijama, ali isto tako radimo intenzivno na tome da za godinu, dvije dana dobijemo sveučilište u gradu Slavonskom Brodu za one studente koji nemaju mogućnost da studiraju izvan grada.